nezaboravna glazbena večer u Slavonskom Brodu s 4 tenora. Slavonsko-brodska televizija nastavila je i ove godine tradiciju organizacije božićnog koncerta. Za publiku u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić ovoga puta pjevali su vrsni tenori Marko Pecotić, Đani Stipaničev, Vladimir Garić i Filip Kozjak. Gustali smo ovdje u Slavonskom Brodu, stvarno. Zvuk je bio fantastičan, publika fenomenalna. Mi smo prirodni, spontani, to je ono naša odlika i pokušavamo to prenijeti na publiku, da ih opustimo, da se osjećaju stvarno dio našeg tima, dio nas četiri tenora, i eto, ljudi su opušteni, izlaze sa smješkom nakon koncerta, i to je ono što je najvrijednije. Jedinstveni hrvatski glazbeni projekt pokrenut 2016. godine tako se pokazao kao dobitna kombinacija. Svojim nastupima četiri tenora već 5 godina oduševljavaju publiku diljem Hrvatske i inozemstva, a još jedan dokaz kvalitete su i nagrade struke i publike. Mi smo de facto iz pidžame uletili u frak i tako se samo nastavilo u kontinuitetu. Sad ovo ispada malo onako hvalospjevično, ali zbilja je to kvalitetna ekipa, kvalitetan je program, dobre su priče, dobri su auditoriji, nema takve vrste u Hrvatskoj, u toj niši ne postoji nitko osim nas, usudio bi se reći, tako da evo, postojimo već 5 godina i nadam se da ćemo još dugo, dugo trajati. Glazbena večer uz 4 tenora oduševila je publiku u Slavonskom Brodu. Kako je bilo večer? Prekrasno. Preljepo, preljepo, prekrasno, prejako lijepo. 4 tenora super pjevaju, još su bolji zabavljači, pogodili su izbor pjesama. Evo, još jednom hvala SBTV-u i svaka čast vama na organizaciji ovog koncerta. Svi smo uživali, svi smo sad nekako veseli, otajste. Večera ste nas nasmijali, naježili smo se nekoliko puta, rasplakali. Evo, vjerujem da to je onako najbolji mjerač emocija zapravo, da je koncert uspio. Pa je, evo, i pokojni Oliver je govorio da će pjevati dok god se ježi dok pjeva. I to je tako najveća. Niste mi mogli ništa bolje reći od toga što ste sada rekli. Ali evo, cijela ta atmosfera je bila prilično domaća i mislim da tada najvolimo opustiti, i onda još mene kad krene inspiracija sa mojim dragim kolegama, onda nema kraja. Dali smo se malo oduška, dali smo se malo slobode i malo te neke naše prostodušnosti i vickastosti, da ne bude samo otpjevavanje pukih pjesama koje smo se zamislili da im prezentiramo publici večeras u IBM-u, kako ga volimo nazivati, ovaj prekrasni dom vaš. Ali u svakom slučaju mislim da ozarena lica publike, kao što ste rekli, poneka suza i smijeh su sve emocije koje proizlaze iz ova 4 razdragana dečka. 16. puta organizirali smo koncert, iako moram reći ove godine zapravo smo bili na početku, kao da krećemo sve iz početka jer su uvjeti naravno drukčiji i sve je svašta zapravo nešto je trebalo zadovoljiti da bi došlo do ove večeri. Oni koji su došli na koncert 4 tenora možda nisu očekivali da će se toliko nasmijati, da će svaku pjesmu znati, pjevati ljudi. To su pjesme, to su hitovi koji imaju ono milionske preglede na YouTube-u. To je večeras bilo u kazališnom koncertu dvorani. To smo doveli za vas. To smo organizirali, napravili, pripremili i rekla bih zaista s ljubavlju poklonili ovome gradu. Tenori uz odlične glazbenike na pozornici izveli su ulomke poznatih svjetskih arija, talijanske kancone, svjetske i domaće evergreene. A našlo se tu i poneko glazbeno iznenađenje za slavonsku publiku. Iz glazbene radionice 4 tenora posljednje što izišlo je božićna pjesma Divna je noć, čiji je autor Goran Karan. Čast prvi puta čuti je uživo imala je upravo brodska publika. To je neka pjesma koja njemu godinama stajala, pa je mislio kako će, šta će, i eto, na kraju sreća da je izabrao nas, eto, pa je ispalo lipo. Božićni koncert Slavonsko-brodske televizije i ovoga je puta imao darovni karakter. Ove smo godine darivali one koji su na prvoj crti borbe s koronavirusom, zaposlene na COVID odjelima Slavonsko-brodske bolnice. Ova mlada ekipa na COVID-u 1 i na COVID-u 2 i na COVID intenzivnoj i u akutnoj respiratornoj ambulanti, ma rekao bih gotovo cijela naša bolnica i svi njeni djelatnici
ulažu izuzetne napore upravo u borbi protiv ove pandemije. Evo, već 2 godine se prilagođavamo, učimo i plešemo u biti da budemo korak ispred virusa. Frekvencija dolazaka pacijenata i djelatnosti kojih sve obavljamo ovdje je izuzetna, tako da se ova potrošna roba, rekao bih, troši na dnevnoj bazi, tako da ćemo znati iskoristiti ovu velikodušnu nagradu za dobrobit i naših pacijenata i djelatnika. Tako da nam je ova vaša današnja donacija zbilja jedna dragocjena donacija, gdje ćemo moći i tu opremu bolje skladištiti, lijekove bolje skladištiti, i na kraju krajeva ćemo moći u nekako komotnijim uvjetima, boljim uvjetima za pacijente zbrinjavati pacijente, a i naši djelatnici će imati bolje uvjete rada. I tu zaista ne stajemo, nastavljamo i dalje, jer i sva ova osjetljiva vremena koja su i teška i izazovna nas mogu još očeličiti, osnažiti da ustrajemo u svim ovim našim akcijama i naravno ne samo tome, nego i našem svakodnevnom poslu koji obavljamo doslovce 24 sata za naše gledatelje. A za sve naše gledatelje koji su propustili uživo ovogodišnji glazbeni doživljaj s 4 tenora, podsjećamo, snimku koncerta moći ćete u programu Slavonsko-brodske televizije pogledati na sam Božić od 20 sati i 30 minuta.